Već drugu godinu članovi ronilačkog kluba Hrvatskih ratnih vojnih invalida HRVI Nemo Adriatic provode program resocijalizacije ukrajinskih ratnih veterana. Ovoga puta svoje prvo iskustvo Jadranskog mora i podmorja doživjeli su ovdje u mjestu Povlja na otoku Braču. Ovdje su prekrasne lokacije za ronjenje, imamo pokrivene sigurnosne aspekte, a moramo napomenuti da je mjesto specifično i posebno i daje jedan veliki mir. Trenutno ovdje u Hrvatskoj nalazi se već druga grupa ukrajinskih branitelja koji su prošli najteže ratne sukobe i bitke, koji imaju različite i brojne ozljede, ranjavanja, zarobljeništva, poststresni traumatski poremećaj. I cilj ovog projekta je prijenos znanja i iskustva hrvatskih branitelja, stručnjaka, psihologa i instruktora ronjenja za što bolju resocijalizaciju i oporavak ukrajinskih branitelja. Moje vojno ime je Gerda. Od 17. godine sam pripadnica brigade Azov. 2022. sam branila grad Mariupolj. Bila sam zarobljena i odvedena u Rusiju. Ja sam primjer da se i nakon torture može vratiti normalnom životu. Upravo se ronjenje pokazalo kao aktivnost koja objedinjuje sve segmente terapije. To nisu ronjenja na velike dubine, čisto da se osjeti taj novi jedan ambijent, novo okruženje, čujete otkucaje vlastitog srca, čujete svoj izdisaj. To je jedan drugačiji aspekt opuštanja. Ronjenje kao aktivnost jako smiruje i tijelo se opušta. Tijekom zarona osjećam harmoniju i pronalazim unutarnji mir. Sve je još dojmljivije kada se roni na olupini broda. Ronili smo na olupini Marko Polo koja se nalazi na 17 metara dubine. Prvi put su naravno osjetili ovo besrežinsko stanje na jednoj od ronilačkih lokacija koje su i nama ronilacima vrlo interesantne, a oni su zaista odlični. Na dnu mora vidjeli smo ribe, rakove, školjke, ali vidjeli smo tamo potopljeni brod. To je prava eksplozija emocija. Veslanjem i plivanjem ispunjavali su slobodno vrijeme. Ja sam se kupao, bilo je odlično, prekrasan pogled i lijepo more. Bili smo s kajacima, supovima, bilo je čudesno. Toplo more i prekrasna priroda. Sad već prekaljeni morski vuci sudjelovali su i u ronilačkoj ekološkoj akciji. Prvi puta da je ukrajinski veterani su bili uključeni u organizaciju jedne ekološke akcije čišćenje podmorja. Njima se to strašno dopalo. Čisteći podmorje želimo zahvaliti Hrvatskoj što ste nas lijepo primili. Nama je velika čast da smo sudjelovali u akciji. Ekološke akcije važne su za prirodu i cijeli svijet. Sretan sam da sam sudjelovao. Vrijednost projekta prepoznali su grad Lavov, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, Splitsko-dalmatinska županija i općina Selce, uz podršku civilne zaštite. Ovdje smo kako bi logistički poduprli aktivnost, ali isto tako naši instruktori, ronioci su ti koji prenose znanje, one koje su stjecali tijekom vremena na ukrajinske invalide rata. Već dugi niz godina surađujemo s Nemo Adriaticom, Udrugom hrvatskih ratnih vojnih invalida. Ove godine je to posebna priča zajedno sa našim prijateljima iz Ukrajine i naravno da se veselimo budućim projektima. Splitsko-dalmatinska županija je uvijek za dobre projekte, a posebno kada naši hrvatski ratnici koji su zaslužni i glavni zaslužni za neovisnu hrvatsku državu žele svoje znanje, svoju veliko srce podijeliti sa našom braćom Ukrajincima. A nakon Brača, veliko srce Ukrajincima otvorili su i Slavonci. Drugi dio programa resocijalizacije provodio se u kontinentalnom dijelu Hrvatske, u Slavoniji, gdje su ukrajinski branitelji imali priliku susresti se sa predstavnicima brojnih braniteljskih udruga, a sve uz veliku pomoć i podršku koordinacije udruga branitelja i stradalnika Domovinskog rata Osječko-baranjske županije. Drago nam je što su nas posjetili, što sudjelujemo u programu njihove resocijalizacije i drago nam je što su odali počast hrvatskim braniteljima. Polagali su vijence, zapalili svijeće, pomolili se za hrvatske branitelje i to je jedna lijepa gesta. Neizostavna točka Slavonije, posjet zelenom biseru Podunavlja, Kopačkom ritu.
Danas smo mi ukratko predstavili od vožnje brodom, vožnje čamcem, vožnje kanuom. Posjetili smo naš prezentacijsko-edukacijski centar. Oni su se i sami uvjerili da ovdje u Kopačkom ritu imaju što vidjeti i što doživjeti. Okrepa, čašica razgovora i poslovična slavonska gostoljubivost Ukrajince je dočekala u policijskom domu u Zlatnoj Gredi. Imaju našu potpunu podršku ukrajinski branitelji, jer isto prolaze ono što smo mi prošli u samim početcima stvaranja Republike Hrvatske. Naša iskustva po završetku Oluje, ove godine je 30 godina, sve što smo mi prošli u 30 godina, mi to njima nudimo sada da to oni mogu imati gotovo na tanjuru, da ne moraju lutati. A od lutanja ih je čuvao i tim psihologa. Svrha je s jedne strane opustiti ih i relaksirati kroz niz aktivnosti gdje naravno na prvom mjestu jeste terapijsko ronjenje, ali potom i voditi s njima individualne i grupne psihološke razgovore, dakle i pomoći im u relaksaciji i rehabilitaciji individualno. Na panel raspravi žustro se raspravljalo o brojnim problemima sa kojima su se susreli nakon povratka s fronte. Tu je bila jako goruća diskusija o stambenom pitanju veterana, o penzijama i visini mirovina veterana, o načinu isplaćivanja i definiranja invalidnosti, način na koji je koliko dugo ko služio, godinu, dvije. To su ta operativna pitanja koja sad trenutno Ukrajina u ovom trenutku rješava. Gostoprimstvo projektu pružili su i Požežani. Požeško-slavonska županija je županija koja zasigurno osjeća što to Ukrajinci i ukrajinski narod prolaze u ovom nemilosrdnom ratu koji nažalost nestaje na području Ukrajine. Kruna hrvatskog dijela projekta koji se dalje nastavlja u Ukrajini bio je posjet hrvatskom gradu heroju Vukovaru i mjestima posebnog pijeteta u njegovoj okolici. Kao da gledam preslikane nas, ali smo u slobodnoj državi Hrvatskoj. Oni se još uvijek bore za svoju slobodu. Nadam se i želim svu sreću ovog svijeta da i oni to uspiju. Posebno svima u sjećanju ostaće vukovarski simbol pobjede i slobode. Tijekom posjeta naučili su mnogo o hrvatskoj povijesti, a za kraj ih je čekalo još jedno iznenađenje. Kad je taj toranj bio obojan u boje ukrajinske zastave, tu su proradile posebne emocije. Це дуже blisko do nas. Mi već znamo da Vukovar imamo i mi, slično u Ukrajini. Sviđa mi se vaš simbol pobjede i drago mi je što sam ga vidio. Vaš simbol u našim bojama zastave. Це було вражаюче. Potpuno me iznenadilo vidjeti vukovarski vodotoranj u bojama ukrajinske zastave. Da vidim svoju zastavu na vašem simbolu pobjede. Suze su mi krenule na oči. Svima bih zahvalila koji su sudjelovali u ovome. Za nas je velika čast i zahvalni smo što smo imali priliku dio Ukrajine vidjeti ovdje, vidjeti vaš simbol pobjede oslikan ukrajinskim bojama zastave.